Hvala roditeljima, djedama i bakama koji su nam kroz svoje priče i uspomene na svoje idole uspjeli barem malo pokazati koliko su ti velikani nama značili. I možda najbitnije od svega je to da mi, današnja generacija, nastavimo učiti našu djecu ko su ti ljudi i koliko su bitni u stvaranju povijesti našeg Dinama.